Dakle, reformisti su stranka koja parlamentarno nastala je i od 2014. parlamentarno djeluje u kontinuitetu, je zastupljena u Saboru, djeluje na pozicijama liberalnog centra. Ono što je, rekao bih, zajednički nazivnik, 70-ak i nešto naših vijećnika, naših načelnika, gradonačelnika u prošlom mandatu i župana Varaždinske županije, je orijentacija prema rezultatu, dakle projektni pristup. Varaždinska županija je u prošlom mandatu došla u sam vrh Hrvatske i postala je najuspješnija po privlačenju europskog novca i implementaciji projekata zelene energije. Takav pristup je u velikoj mjeri, rekao bih, čak ne komplementaran, nego istovjetan pristupu koji ima stranka Fokus, isto tako liberalna stranka, djelujemo u istom prostoru, protekli godinu i nešto dana uspješno smo, i to bez jedne primjedbe, naprotiv, u jednoj sinergiji djelovali i u Hrvatskom saboru, zajednički, kao što je naglasio gospodin Nađi, djelujemo i u grupaciji Renew Europe i ne postoji ni jedan razlog da ne surađujemo i sutra u svim formama i na svim razinama izbora i to ovim sporazumom i potvrđujemo. Kao što je rečeno, ozbiljno i rekao bih sa velikom razinom sigurnosti očekujemo i proširenje te suradnje sa nama bliskim strankama koje ocjenjuju da ovog trenutka Hrvatska, koja je objektivno, institucionalno i u društvu u cjelini zarobljena stranačkom legitimacijom HDZ-a, mora potražiti mogućnost da to zarobljavanje zaustavi i da otvori prostor za jednu drugu, drukčiju, po našem sudu, puno, puno moderniju, liberalniju Hrvatsku i otvori šansu za sve kapacitete hrvatskih građana i ne svodi je, nažalost, što je danas slučaj, na stranačku legitimaciju.